Kreševski načelnik Radoje Vidović istaknuo je kako su općinari kucali na mnoga vrata kako bi osigurali potrebna sredstva te da su uglavnom naišli na razumijevanje. Vlada Republike Hrvatske odobrila je 700.000 kuna, Ministarstvo obrta, Federacije i UNDP 135.000 maraka. Tim sredstvima gradi se prva dionica ceste od Resnika prema Volujaku u duljini 300 metara, a radovi bi trebali biti završeni do kraja rujna. Ovo je jedna izuzetno teška dionica, ovdje je ukupna dužina od 1560 metara, a ti 1560 metara po sadašnjim cijenama koje su tenderisane trebali koštati negdje blizu oko 1.600.000-1.700.000 maraka. Ako to uporedimo, prošle godine smo radili jednu dionicu puta prema Tarčinu, uradili smo u dužini od 1067 metara, a cijena je bila 400.000 maraka. Cijena ove dionice je ovako skupa, zahtjevna, prije svega zbog barovitosti terena, ali evo ja sam zadovoljan pa smo mi uspjeli osigurati financijska sredstva i da ćemo konačno ovaj put evo krenuti sa njegovom realizacijom i nadam se što skorije vrijeme završiti. Na ovoj dionici se nalazi propust koji je u sklopu ovih 300 metara. Dalje, u suradnji sa direkcijom za ceste, već je tenderisano i već je pri kraju i taj natječaj, tako da se nadamo da ćemo nastaviti sa tim radom. Inače, ukoliko nam ostane sredstava, idemo i dalje sa rekonstrukcijom ove dionice, znači proširenjem prema Volujaku, Zvizdu, da bi se što više približili koridoru 5C. Rok za izvođenje radova je 65 radnih dana. Radove na prvoj dionici puta od Resnika do Volujaka izvodi sarajevska tvrtka Štrabaga. Za nadzor je zaduženo poduzeće Dizajn. Specifično je to što prolazi kroz taj močvarni dio i tu je predviđena zamjena postojećeg materijala 2 metra dole u dubinu. Ne bi trebalo da bude većih problema, to se mijenja sa kamenim materijalom. Vidjet ćemo šta će nas dočekati kad se otvori, kad se iskopa na projektovanu kotu. Trebalo je, pošto sada radimo u sušnom periodu, da ne bude nekih većih problema, barem se nadamo da neće biti. Pa mi smo zadovoljni što je izvođač na ovoj dionici firma Štrabag iz Sarajeva, jer imamo uglavnom pozitivna iskustva iz dosadašnje saradnje. Tako da se nadamo da će i na ovoj dionici da neće biti problema, da će radovi biti izvedeni na vrijeme i kvalitetno, što je najvažnije. Kreševski je načelnik ovom prigodom zahvalio svima koji su prepoznali važnost ovog projekta, a kreševskim gospodarstvenicima na ulaganjima u kreševskom kraju, čime su osigurana mnoga nova radna mjesta, te istaknuo kako se nada da će dovršetkom ove ceste uvjeti za poslovanje biti još bolji.